Tomislav Cvitković nas čeka u Zagrebu. Tomo, u posljednjih nekoliko dana u hrvatskoj reprezentaciji, ali i među navijačima, onaj početni optimizam i euforija koji su vladali nakon dva dobra izdanja u Splitu, čini mi se da su dosta splasnuli. Je li večerašnji susret zapravo posljednja šansa červarom timu da ostane u krugu kandidata za medalje? Kako stvari stoje, Ibro, to je točno. Posljednja šansa je pobjeda protiv Norveške. A na temu navijača moram se osvrnuti i na ono što svi primjećujemo koji smo bili na početku utakmice Švedske i Francuske, dvije najtrofejnije rukometne nacije u povijesti tog sporta. 1002 možda ljudi. Dakle, Zagrepčani propuštaju spektakl, poslasticu kao uvertiru u njihov dan D i odlučujući boj njihove reprezentacije, što je zaista šteta jer mogli su vidjeti kako Gerard brani 8 lopti u prvih 10 minuta na vratima Francuske, više nego što su hrvatski vratari uspjeli skinuti zajedno u cijeloj utakmici protiv Bjelorusije, koja je također utjecala na to splašnjavanje euforije kao što si konstatirao. Hrvatska je vjerovala momcima i mladićima Line Červara, sada se nada, više bih rekao, tako da mogu napraviti nešto. Ima i oni koji su pogledom na najavu utakmice primijetili da sude rumunjski suci, pa su rekli, ok, budu li naši šuteri, hrvatski šuteri, raspoloženi, budu li razigravači dobri, probitačni i razigrali krila, neće biti problema, bude li ta utakmica u egalu, otići će na hrvatsku stranu. Za sada Francuzi vode 4 razlike protiv Šveđana. Hrvatskoj bi, moram reći, odgovarala visoka pobjeda Francuza, ako će već Francuzi pobijediti, koja bi uvela Šveđane na minus gole razliku, onda bi Hrvatska u posljednjem kolu, pobjedili prethodno Norvešku, trebala minimalnu pobjedu protiv Francuske, koja bi u tom slučaju već praktički se plasirala dalje, uz uvjet naravno i da svlada Srbiju preko sutra. To su unaprijed upisani bodovi, kao i Šveđanima protiv Bjelorusa. Računa se da te dvije reprezentacije koje su otpale nakon prvog dijela drugog kruga u Zagrebu neće biti konkurentne ovim mega momčadima. Hrvatska u malo, rekao bih, poljuljanom raspoloženju i zbog toga što je Červar Mirka Alilovića vratio u momčadi, što je taj problem sa povjerenjem, sa davanjem povjerenja ili kontinuiteta igračima prisutan, ali drugi će reći da ništa ne mijenja, opet ne bi bilo dobro. On mora miksati, mora tražiti tu dobitnu kombinaciju. Čujmo izjave iz hrvatskog stožera, emitirane, odnosno snimljene jučer, jer danas su oni bili nedostupni cijeloj javnosti. Tako da, kažem, oni su popunjeni na svim mjestima, kompletni su. Vidim da su dosta, imaju samopouzdanja. A to je sigurno izazov našu ekipu koju ja isto poštujem. Ja smatram da mi možemo se njima suprotstaviti, da mi imamo isto materijala dobroga, da bi mi isto mogli, da moramo biti uvjereni u svoju snagu i to pretočiti na igralište. Prema tome, kogod oni bili do prvaci svijeta i tako dalje, mislim da se mi sa jednom pravom igrom, jednom discipliniranom, kvalitetnom obranom, mudrim napadom možemo suprotstaviti. Imaju odličnu tranziciju i polukontru i kontru. Gdje mi moramo biti koncentrirani prvih 20 do 30 sekundi i diktirati našu igru i obrani u napadu. Imamo respekt prema njima, ali mi se nikog ne bojimo. Mi ćemo ići na pobjedu. Meni je najviše iskreno žao zbog tih ljudi što smo podbacili to protiv Švedske, jer ljudi su zaslužili da odemo iz Splita kao šampioni. Ali opet ponavljam, ništa nije gotovo. Mi da smo dobili te Šveđane, ne daj Bože, da smo igrali s Francuzima prvo kolo da izgubiš, opet smo praktički na istome. Znači sve je otvoreno, turnir još ima se igrati. Tomo, već smo nešto rekli o Hrvatskoj, no šta reći o norveškoj reprezentaciji koja je oduševila na posljednjem svjetskom prvenstvu prošle godine kada je osvojila srebro. Imaju li Norvežani u Hrvatskoj jednako dobru igru kao što su je imali prošle godine u Francuskoj? Norvežani su, Ibro, na startu turnira u Poreću odmah imali izazov igranja protiv Francuske u utakmici koju su mogli dobiti i izgubili jedan razlike. Nakon toga nanizali 3 pobjede, uključujući jednu ovdje na startu druge faze u areni protiv Srbije sa 5 razlika u prvom poluvremenu. Selekcija Jovice Cvetkovića pružila im je veliki otpor, ali onda su Norvežani na kraju završili posao, vrlo brzo prelomili utakmicu. Brzi su, ono što su sve govorili hrvatski reprezentativci i njihov izbornik je točno, Norveška trči,
Norveška ima relativno mladu, 3 godine u prosjeku mlađu momča sa tek dvojicom igrača iznad 30 godina. Tu je Mirhol, njihov pivot najstariji, ali njihova najveća zvijezda Sagosen je 23-godišnjak i zaista najopasniji možda njihov igrač. Norveška je ekipa budućnosti, tako su je i u njihovom savezu projicirali, jer njihov je cilj Euro 2020. kada će ta država biti sudomaćin završnog turnira sa Austrijom i Švedskom. Ta država je tek lani ostvarila najveći uspjeh i to zahvaljujući sjajnoj obrani njihovog vratara Sedmerca u 60. minuti. Inače bi Hrvatska igrala u finalu svjetskog prvenstva u Francuskoj. I oni očekuju vrlo neizvjesnu utakmicu, napetu možda do posljednje minute i znaju da ovdje mogu napraviti veliki rezultat, uspiju li igrati u kontinuitetu kao što su do sada. Dakle, apsolutno nisu bez šanse, ali respektiraju domaćina Hrvatsku. Čujmo Željka Tomca, čovjeka koji je u tom savezu prisutan, a na klupi A muške reprezentacije već 6 godina, ukupno 15 godina staža u toj skandinavskoj državi za hrvatskog stručnjaka. Mi smo jedna mlada ekipa, prosjek nam je 26 godina. Mi imamo odlične igrače, imamo mladog Sagosena, imamo Bjarte Mirvola, iskusnog igrača, i ostali mladi igrači koji su vrlo dobri, koji već, evo, ovo je treće veliko takmičenje, igraju jednu ulogu u europskom i svjetskom rukometu.